Tačno na današnji dan prije 5 godina velike poplave zadesile su Bosnu i Hercegovinu. I nakon svih upozorenja Federalnog hidrometeorološkog zavoda na obilne padavine koje su se desile u proteklih par dana u našoj državi, sve službe civilnih zaštite sa područja Tuzlanskog kantona marljivo su radile kako bi minimalizirale posljedice od poplava. Međutim, u Banovićima su sinoć donijeli odluku o proglašenju stanja prirodne nesreće koju su danas i potpisali sa načelnikom ove općine. Usled obilnih kišnih padavina u jučerašnjim popodnevnim satima došlo je do povećanja bujičnih rijeka, odnosno i potoka. Vode su porasli do te mjere da je došlo do plavljenja većine objekata, stambenih, pomoćnih, kako plastenika, tako i poljoprivrednog zemljišta. Najviše pogođeni poplavama su mještani naselja Smajlovići iz općine Banovići. Ovdje je poplava, kako mještani kažu, odnijela oko 10 mostova koji su odsjekli stanovništvo od glavnog prelaza, ostali su bez struje i vode. Također poplava je potopila, kako kažu mještani, oko 7 kuća i jednu pomoćnu zgradu sa stokom. Znači, ova rječica u normalnim uslovima je tako mirna i mala da je možeš preći sa plitkim cipelama. Nažalost, dođe period kad ona nabuja i poruši sve pred sobom. Ove rede je načinila toliko problema da je porušila 5-6 mostova, odnijela nekoliko objekata, ostali smo bez struje, bez autobuskog prevoza, narušila je put. Nešto je stanovništa evakuisano koji su bili u samo korito rijeke. Pored Smajlovića, koje broji oko 1000 stanovnika, u općini Banovići poplavama je teško pogođeno i Banović selo. Služba civilne zaštite nije raspolagala informacijama koliko je trenutno u Banovićima ljudi ugroženo poplavama. Komisije za procjenu šteta su na terenu, a tek za 2 dana znaće se konačno stanje štete nastale tokom ovih poplava. Od Komisije za procjenu šteta se očekuje preliminarna procjena koja će biti sigurno kud i kamo veća u odnosu na 2014. godinu. Jer stanje elementarne nepogode u odnosu na 2014. je veće. Putna mreža Banovići-Zavidovići sinoć je bila blokirana zbog izlijevanja jezera Breštica. Službe civilne zaštite u toku današnjeg dana uspjele su uspostaviti putnu komunikaciju na ovom putnom pravcu.